pa videli ste kako to izgleda. Nadamo se da će stvarno taj obavezno služenje vojnog roka ipak da se uvede. Mnogim dečacima mislim da bi to bilo ozbiljno značajno. Mame, ne brinite se, bit će dobro, imaju sada i mobilne telefone, ništa im faliti neće ako ih pustite na ekskurziju, pustite ih, brate mili, da odu u vojsku na 2, 3, 5, 6 meseci i da postanu muškarci. Ništa loše neće i ne može da se desi. E sad, kada je general bio na Vojnoj akademiji, nije postojala mogućnost da žene budu na Vojnoj akademiji ili da se profesionalno bave vojnim pozivom. Tačnije, bile su, naravno, u, kako bih to rekla, bile su u kasarnama, radile su neke druge poslove, ali uniforma je bila isključivo muški posao. Međutim, nova vremena donose nove trendove, pa zato kada vozite kroz Kneza Miloša na Generalštabu imate jedan ogroman pano sa ženama u prvom planu. Meni je to izuzetno lepo, moram da priznam. Generalno mislim da vojnički posao jeste bazično muški, ali ima puno žena koje su vrlo disciplinovane, vrlo sposobne i vrlo, vrlo profesionalne kada je vojska u pitanju. Ja sam, na svoje veliko zadovoljstvo, ću danas ugostiti i dva mlada kadeta sa Vojne akademije, naravno devojku i naravno jednog momka radi rodne ravnopravnosti. Molim vas, jedan veliki aplauz za kadeta Đorđa Pešića i kadetkinju Ivonu Jašić. Jao što ste lepi! Dobar dan, dobrodošli, kako ste? Ćao dušo moja, kako si lepa. Hoćete da sedete, molim vas, pored generala. Evo, tu su vam mesta, opustite se. Ja sam general Miladinović u penziji. General je u penziji, ništa ne brinite, niste pod lupom. Da. Jesu nam sve kadetkinje ovako lepe? Jesu. Gledala sam snimak pre neki dan sa... Između ostalog, zdrave, sposobne, ali lepe. Zdrave, sposobne, ali i lepe. Koliko godina imate? Na kojoj ste godini? Mi smo na 4. godini, po 22 godine. Vi ste blizu... Još 8 meseci. Šta kad izađete sa akademije, šta ste po... Potporučnici. Potporučnici. Koji rod? Ja sam saobraćaj i transport. A ti? Pešadija. Ma tako je, pa vidi koliki momčina, brate. E, dobro, ajde prvo tebe da pitam, nekako čini mi se da je naročito ženama, koje su najvećim brojem gledalci ove emisije, šta te motivisalo da odeš na Vojnu akademiju? Pa pre svega na mene je uticala porodična tradicija. I si ti dete vojnog lica? Nisam, deda mi je vojno lice. Tako je. A pored toga, pošto sam završila vojnu gimnaziju, slušala sam priče o Vojnoj akademiji, kako je na Vojnoj akademiji, tako da sve to uticalo na mene da se ja priključim i da budem deo toga. Gde si završila vojnu gimnaziju? Ovdje, u Beogradu. U Beogradu, gore kod Partizanovog stadiona, je li tako? Tako je, da. Često kada se vozim, kada idem iz Kneza Miloša pa dođem do Topčiderske zvezde, vidim ovu decu koja prelaze i mogu da vas prepoznam kako hodate, kako komunicirate, koliko ste... Ne znam, valjda to nešto, ja sam porodično, jel, dete vojnog lica. A kaži mi, prvo si išla u vojnu gimnaziju. Zašto vojnu gimnaziju? Ti si baš bila mlada kad si se odlučila da ideš baš u vojnu gimnaziju. Pa iskreno da vam kažem, mama mi je jedan dan došla i čista mira mi je predložila za vojnu gimnaziju. Ja sam tad bila 7. razred i te godine nisu uopšte devojke primane u vojnu gimnaziju, ali naredne godine već su primjeli jednu generaciju, tako da ja sam bila druga generacija i došla sam čisto da probam, da vidim kako je, da li sam bila zapravo sposobna za to i prošla sam sve testove, fizičku, matematiku. Ajde sad mi ispričaj kako izgledaju ti testovi, to je naročito zanimljivo. Kako izgleda test prvo za vojnu gimnaziju? Prvo se polaže fizičko, koji je eliminacionog karaktera. Nakon toga se polažu... Izvini što te prekidam, šta to znači? Moraš da zadovoljiš neke standarde. Znači, postoje standardi koje moraju... Jel postoje standardi za muškarci i standardi za devojke? Tako je, da. Dobro. I, na primjer, šta? Radiš sklekove, trčiš, ideš, šta to znači? Trčali smo, ja mislim, 800 metara, to jeste 2 kruga i skakali smo u dalj. Nakon toga, ako smo... Ste radili sklekove? To nismo u gimnaziji, to smo na akademiji, da. Na akademije. Prve razgibova za muškarce i za devojke su sklekovi bile. Opa, dobro, dalje. I onda nakon toga smo imali matematiku i srpski jezik. I onda ako prođemo te uvodne testove, radili smo hedoniku. Šta je hedonika? To je jedan psihotest, vrsta psihotesta, gde pričamo sa psiholozima, radimo neke različite vrste testova i nakon toga smo imali zdravstveni pregled, tako je. I to sve moraš da prođeš da bi išla u školu, srednju. Dok naša druga deca ništa dođu, upišu se i to je to. Dobro, jeste sve tamo tako to, a? Da. Jel jeste? Da, pogotovo mi koji smo završili gimnaziju. Jednostavno, mi smo se odvojile od kuće još dok sam ja bar imala 14 godina. Jel ti bilo teško? Odakle si rodom? Ja sam iz Bajine Bašte. Iz Bajine Bašte. A kaži mi, kad si došla na vojnu gimnaziju, da počnemo od toga, kako to izgleda? Eto, sa koliko 14 godina se odvojiš od roditelja? Pa ja mogu da kažem da meni to je bilo veoma interesantno, jer prvi put radim nešto što je daleko od porodice, daleko od kuće i onda jednostavno svi smo tamo isti, svi smo se pronašli i mogu da kažem da ta prijateljstva koja sam stekla u vojnoj gimnaziji dan danas su mi ostala i verujem da će ostati za ceo život. Koliko devojaka i momaka koji su bili sa tobom na vojnoj gimnaziji je prešlo i na viši stepen, odnosno otišli na vojnu akademiju? Pa većina klase, da kažem skoro cijela klasa je prešla. Koliko vas je završilo? Mislim, koliko je već sa vama na četvrtoj godini? Trenutno je oko 170 kadeta na četvrtoj godini. Pre neko jutro moj muž se vratio sa snimanja podizanja zastave. Neka izmaglica onako, on snima podizanje zastave na onom velikom platou ispred Vojne akademije. Stvarno, bre, ta deca stoje pod... Pa i snimaju im noge onako, onaj kadar. Sve, znaš, pa kao stavu voljno. I onda ja se stalno pitam, znaš, kad je mirno, na koju foru izjednače pete da svima stoje na ovako? E, ovako. Znači, nema nikome ne viri peta, nikome. Ono u stavu voljno malo, ali čim se kaže mirno, svi stanu. Kako to učite? Ajde, to nam kažete. Pa to su jednostavno neke navike koje se stiču vremenom i što više radite, to je ujednačeno. A to je kao ples neki, otprilike, kao što mi učimo koreografiju. Jel jest? Jest, jest, jest. Generalno, u vaše vreme nije bilo devojaka na Vojnoj akademiji. Vi ste morali da tražite devojke. Nas su devojke čekale ispred kapije. Ja sam bila jedna od njih. Ali dobro, bilo je i tu zanimljivosti. Međutim, ovo zaista, meni je drago što sam sa njima. Zbog onoga što smo malo čas u prvoj delu emisije govorili, da muški vide kako žene mogu da budu u uniformi i da budu oficiri i da mogu da komanduju sa sebi ravnima i mlađim od sebe, da ravnopravno učestvuju, da budu nosioci odbrane zemlje. Su opasne žene kad obuku uniformu. Ja, da obuče se uniformu, da završim to. Vidi, ne bi me stigo, znači ja bi bila strašna, priznajem to kad dobiješ malo moći, je vrlo... Jesu li opasne žene kada obuku uniformu? Kažu da su ženski rukovodioci stroži kad su u firmama, a samim tim preneto i na vojsku, isto bi bilo, odnosno isto tako. Ja nisam, doduše, moram da priznam, imao u svojoj vojničkoj karijeri žene u svom sastavu, jer je žensko služenje vojnog roka kasnije mnogo počelo, tako da sam uglavnom muški, a nisam bio ni onaj kancelarijski starešina, nego sam bio stalno u trupi. Na terenu ste bili stalno. Da, u trupi, komandant, i onda nisam osetio tu, da kažem, to zadovoljstvo, iako je bilo žena, one koji su obsluživali. Tako je, bile su... Pravnici, ekonomisti, finansisti, daktilografi, da, jasno. Kaži mi, koje ti je odricanje kada si došla prvo u gimnaziju, a i sada, baš teško palo? Recimo, ne bi teško bilo da nemam nokte dugačke, ali kao kontam da je tebi to potpuno besmisleno da što o tome razmišljaš. To verovatno. Pa ne, nekako to su neke stvari na koje svako može da se navikne. Kada ih radite vremenom, jednostavno shvatite da je to vaš život i da morate se prilagoditi tome, a nešto od odricanja što bih odvojila, to jeste što sam se odvojila od svoje porodice, od braće, tako da to je nešto najteže. Jel smete da se šminkate kada idete u školu? Pa smemo, ali to se uglavnom neka... Nežna boja. Nežna boja, da, i naravno ne stižem. Da, tako je. A ne stižete, vi imate posla na toj Vojnoj akademiji. A i to nam nije prioritet. Okej, ali žensko si ipak. Naravno, slažem. Na početku i na kraju svega si devojka i lepo je da budeš i negovana, što ne znači da si manje dobar vojnik u odnosu na... Momčino... Jesi ti bio u Vojnoj gimnaziji? Jesam, ja sam također kao i koleginica bio u Vojnoj gimnaziji. Odakle si ti rodom? Iz Ušće, u blizini Kraljeva i Raške. Dobro, znam gde je Ušće. Pa prolazila sam par puta tuda. Kaži mi, koja je tvoja motivacija bila da dođeš na vojnu gimnaziju? Ja sa jednim drugarom, tako, kroz priču, sad smo se nešto dogovorili, imali smo također drugare starije koji su već bili u vojnoj gimnaziji i onda sa njima kroz priču, eto, došli smo do te neke ideje da dođemo, pa kao i Ivona, da probamo, da vidimo šta je to. Jer, koliko ja znam, i u vojnoj gimnaziji još uvek, a i na Vojnoj akademiji, definitivno, postoji taj neki period prilagođavanja. Dakle, kada se prođu svi ti testovi, period prilagođavanja koji traje od 7 do 10 dana, gde kandidat koji je sada već, to je tada već kadet ili učenik, može da vidi da li je to za njega, da li on može funkcioniše. Vi pre toga prođete te ozbiljne psihotestove gde bi otprilike ti psiholozi mogli da naslute da li ste vi za to ili ne, pa vam kažu ne, nemojte ovoga, on može da napravi neko ozbiljno. Ima ljudi koji stvarno nisu za tu vrstu discipline, slažete se sa mnom, možda i misle da jesu. Ja možda mislim da jesam, a možda kada bi mi neko analizirao kada je ova luda, ne, ova nije za vojsku. Ali tih 10 dana, šta je tebi, eto tu kad misliš na tih prvih 10 dana, na šta konkretno najviše misliš? Šta je to od tog prilagođavanja koje ti je baš bilo, da li ću moći? To je taj period gde se odvojite od porodice i gde ste odvojeni možda prvi put na takav neki period, toliki neki dug period. I na takav način. I na takav način, ali opet ono što je velika, što je jako pozitivna stvar za i vojne škole, kako gimnaziju, tako i akademiju, jeste što ste vi 24/7 sa vašim vršnjacima, gde tu ste zajedno. To je kao kada dete u osnovnoj školi pošljete na ekskurziju. Vama je hoćeš da kažeš ekskurzije stalno. Od prilike, manje više, mislim, tu smo jedni za drugi uvek. Jasno. Tako da to je veliki plus. Jeste. Ono što je interesantno, recimo, za vojnu gimnaziju jeste da iz vojne gimnazije zapravo, to nije isto što i srednja vojna škola. Recimo, moj tata je bio u Banja Luci u oklopnoj jedinici u srednjoj vojnoj školi. Iz vojne gimnazije se išlo, ona je u stvari bila sredina za popunu Vojne akademije. Dobro, ali i srednje vojne škole mogli su da se... Moglo je da se... I srednje vojne škole su mogli da idu oni koji su postigli vrhunski uspeh. Moj tata bio najbolji u... I onda idu za... Mogu da nastaju u Vojnu akademiju da budu oficiri. A ovo su oni koji se upućuju direktno na školovanje u Vojnoj akademiji za buduće oficire. Jasno. Kaži mi, molim te, kako... Evo, za oboje pitanje. Kako naučite sebe da... apsolutno i bezpogovorno slušate autoritet koji vam je nadređen, starešina, šta god. Mislim da je to nekad ume da bude teško. Ja ne znam da li bi uspjela da oćutim nekome kad vidim da je nepravda u pitanju ili da naprosto nije logično to što govori, a ti moraš da... Je li to stvarno karakter tvoj u pitanju? Pa kažeš, čekaj, ja sam ovde sad, ovo mora ovako i to je to. Vojna disciplina je savjesno i odgovorno izvršavanje postavljenih zadataka i ništa više. Prema tome, ko to ne može, prema tome, to i oni razumeju i lako im se prihvatiti. Ali kad si dete sa 15 godina, nije ti baš lako to da te neko odribla i da kaže, ajde, ustaj. Mislim, to nije lako. Slažete sa mnom? Da, to jeste. Drugo, oni su već na Vojnoj akademiji odrasli praktično ljudi. Ako su došli iz vojne gimnazije, oni već imaju neku vrstu rutine, imate već neku vrstu navika. Ali sa 15 godina ti si došao i sa igrališta maltene u ozbiljnu ustanovu, gde postoje ozbiljna pravila. Šta je to, šta ti je izazovno tu? Pa da, ali mladi ste, još uvijek niste formirana ličnost, tako da vi se tada... da kažem, obučavate i spremate za tako nešto. Baš ovo što general kaže. Mi se spremamo, to je jednostavno ta disciplina i bez toga vojska ne funkcioniše. Tako da, ko može se navikne na to, to je to. Ko ne može... I kod njih je bitno, iste su godine svi rođeni, isto su im tekli školski dani, na iste svečanosti zajedno vođeni, znači iste navike, imaju istu muziku. Posle toga budu i parovi, pa izvode zajedno i decu. Naravno, i sve to zajedno. To je isto super. Da, tako da se oni... To je sasvim legitimna stvar, imamo neku decu koja odrastaju opet u tim vojnim, sa vojnim, sa svešću o vojnom vaspitanju i tako dalje, i tako dalje. Kaži ti meni, jeste odvojeni u zgradi momci i devojke? U Vojnoj gimnaziji i na Vojnoj akademiji? U gimnaziji je jedno vreme bilo drugačije, bilo je odvojeno po spratovima. Jedan internat, jedna zgrada, ali su devojke bile na jednom spratu, muškarci na drugom. Htjela sam da te pitam da li devojke prave haos u kupatilu ili ne, ali vidiš, niste delili, ipak ste... To je odvojeno, da. Dok sada na akademiji internat je zajednički za sve, tu smo svi na istom spratu, međutim spavaone. Zna se u kom delu su spavaone devojaka, u kom delu spavaone muškaraca. Tako da je to neka karakteristične stvari. Jel misliš da je dobro za Vojnu akademiju i za vojsku generalno da ima i devojaka? Pa smatram da jeste. Zašto da ne? Dobro. Zašto? Činjenica je da žene po svojim biološkim karakteristikama ne mogu fizički da ispune neke zadatke koje mogu muškarci. To je fakat. Jel se slažeš ti, Dušo, samo? Slažem se, da. Znači, fizički ste jači pol, to je biologija čista, to nema veze sa opredeljenjem, sa razmišljenjem, sa voljom, sa željom. Ali činjenica također da žene mogu mnoge zadatke da ispune. Kada ste na poligonima, na vežbama, kako to izgleda? Vi imate potpuno iste poligone, iste vežbe, jeste zajedno u tom blatu ili su ovamo devojke i ovamo muškarci? Svi smo zajedno. Zajedno ste? Tako je. To su zajedno. Aha, jeste brze? Pa trudimo se. A? Trudimo se. Kontam da su žene dobre sa motorikom, je li tako? Jeste. Malo, mislim, to nam je nekako u krvi. A u čemu su muškarci bolji od žena? Pa definitivno snaga. Snaga? Da. A čekaj, to ono na poligonu kada se rade zgibovi, kada se preskaču zidovi i to. Tako je. Tu muškarci dominiraju samo tako. Jel volite svoj poziv? Da. Da. Šta je ono što najviše volite u svom pozivu? Pa jednostavno to nas ispunjava. Naučeni smo tako još od 14. godine, naviknuti smo na taj život, na sve to i ja ne bih mogla zamislim neki drugi život da sam na nekom drugom civilnom fakultetu. I ono što sledi, što ćete biti. Tako je, da. Cilj koji te moći da osvajite. Kako si rekla, saobraćaj i podrška, je li tako? Saobraćaj i transport. Transport. Da, pod logistikom. Gde bi ti trebalo da budeš raspoređena kada završiš Vojnu akademiju? Pa mogu bilo. U svim brigadama ima saobraćajna služba, znači gdje god ima vozila postoji referent ili načelnik saobraćajne službe koji će obavljati tu dužnost, prema tome, a ima i saobraćajnih vodova, znači vojnički gdje može i da komanduje, ali ja ne znam sad kako raspoređuju to, ali uglavnom ima saobraćajnih jedinica u svim brigadama, prema tome ima mjesto svuda. Jel nosiš one vojničke čizme, one, Da. A? Jesu udobne ili su neudobne? Pa navikne se noga na njih. Jel da, moraš prvo da ih razgaziš? Mora, da. Kaže moj tata, kad dobiješ nove, onda si u problemu, znači otpada meso sa stopala, koliko su strašne. Jel to istine, generale? Žuljevi, da. Ali dobro, onda navikneš. U pripremi za paradu vežbamo u starim čizmama da bi kao sa novim izašli na paradu. I onda u posljednjih 10 dana obili smo čizme, pola sutradan moralo da ide na poštedu taj dan, zbog toga što je ono novo, žuljevi, da. I onda malo pauze i tako dalje, pa onda polako se prilagođava da bismo na paradu izašli sa novim čizmom. Vojna akademija, gledali ste možda seriju? Da. Jesu snimali tamo kod vas, jesu? Pa mi smo bili tada u gimnaziji. Aha, da, to je malo starije. Ali ono što se tamo prikazuje, kaže general, nije baš u fullu realno. Ono što vojska nikad ne bi radila, kako ste rekli da krade lubenice. Da, pitomci, odnosno kadeti. Reći ću im, jeste čuli? Ja sam bio pitomac. Nema krađe, kadeti nikada ne kradu. Vi ste stvarno primjerna deca. Kažite mi, na Vojnoj akademiji, kada ste došli iz Vojne gimnazije na Vojnu akademiju, koji je to generalan utisak? Potpuno je sad to već drugačije. Tamo je sve nekako profi, prostor je drugačiji. Jel se bitno menja percepcija vašeg života kada pređete iz gimnazije na Vojnu akademiju? Pa, delimično. Većina stvari ostaje isto što smo radili u gimnaziji, to se nastavlja na akademiji, ali nekako mi smo stariji i mislim da ozbiljnije gledamo na neke stvari i došli smo u kontakt sa ljudima koji su završili civilne gimnazije, tako da prenosimo iskustva jedni na druge, ali uglavnom radimo većinu stvari što smo radili u gimnaziji. Da, vi se na akademiji susrećete i sa decom koja su došla pravo na akademiju. I njima tim je teže nego njima. 100% im je teže, ja sam sigurno im je teže. Jer oni su već privikli na neki red, neke norme ponašanja i tako dalje, jedino što nisu nosili uniformu. Znači sve ostalo praktično oni su živjeli. A nema u gimnaziji nema uniformu? Sada je drugačije. Da, sada je promenjeno. Naša generacija je bila poslednja koja nije imala uniformu. Mislim da je to sada drugačije, da oni na dežurstvu i u nekim drugim situacijama, prilikama nose maskinu uniformu. I čizme sve, da. A inače svakodnevno? U gimnaziji? Ne. Dobro, ali su živjeli vojničkim, nekim približno vojničkim životom u Vojnoj gimnaziji. Ne, ja sam sigurna da je njima 100 puta lakše kad dođu na Vojnu akademiju, zato što znaju šta ih čeka, znaju hijerarhiju, znaju kako se salutira, znaju kako stoji u stavu mirno, u stavu vojnoš, kako god, sve već znaju. E, kad dođu, kako smo rekli, gušteri, tako? E, ovi srednjoškolci, drugi su bili gušteri. Zato što je ta vrsta, njihov život u srednjoj školi je sigurno bio potpuno različit od vašeg. Vi ste imali disciplina, ustrojeni potpuno, imali ste jedan ritom. Ovi današnji srednjoškolci, ja vidim po svom detetu, nema, to je sve, što kažu, ladna voda. Je li im pomažete? Šta vam najčešće, sa kakvim vam se problemima najčešće obraćaju? Gimnazijalci se uvijek drže zajedno, generalno. A, znači odmah se odvojite, a? Da, mislim da je to slučaj, lično mišljenje. Dobro. Ali... Uvek, naravno, smo tu da pomognemo drugima i sve to posle nekog vremena, par nedelja, već dođe na svoje, naravno. Već posle godinu dana možda... Su oni razmaženiji malo od vas kada dođu, ajde priznajte. Malo jesu, 100%. Malo im više svašta nešto smeta, malo ovo neće... Srednji školci, sigurno. Pa ne ovima što dođu iz srednje škole, obično da u gimnaziju. Da, ova deca navikla, što ti daš, što ti dam, to jedeš, a ovi bi malo da biraju, pa ovo ne volim, pa ovo ne volim. Šta voliš najviše da jedeš iz vojničke kuhinje? Ja ne biram. Jel da? Kad ogladniš, kad si umorna. Ja ne biram, da. A ti, šta voliš najviše? Ne biram, stvarno. Stvarno ne biraš? Pa ne. Nema razloga. Ma da, a i dobra je kuhinja. Dobra je kuhinja. Videla sam da od te žene koje tamo rade po kuhinjama ozbiljno vode računa vama. Ne, stvar je ličnog ukusa samo. Mislim da je generalno hrana okej, samo neko nešto manje voli, neko nešto više, tako da... Kada idete na Vojnu akademiju, uvijek ste u uniformi, je li tako? Tako je. Da, uvijek. A kada idete, je li izlazite u grad? Da, naravno. Civilka i to sve? Da, naravno. Je volite da nosite uniformu? Pa da, to je naš poziv. Stvarno? Tako je. Kako se osjećaš kada vučeš uniformu? Pa veoma odgovorno. Da, znaš da si u pravu. Da, ja mislim da to držanje koje vojnik kada obuče uniformu ima, stvarno, to sam rekla na početku emisije, ja ne znam da se slažete generalno, stvarno čovjek, pa ja kad bih obukla uniformu, što nisam vojno lice, kontam da bih stajala, da bi imala drugačiji stav, držanje, to je nešto kao kad žene obuju štikle, ti ne znaš kako je to, ti znaš, potpuno ti se promeni stav i kako stojiš i kako se držiš. Jel volite kada vas zagledaju malo, pa kad vidite, kako ste lepi, kako ste zgodni. Inače, stvarno mislim da vam uniforme sjajno stoje. Jel bi ti volila nešto u uniformi malo da se promeni, da je malo strukiranija, ili je to sasvim u redu? Pa ja mislim da je u redu. Pa u redu je. Pa šije se uniforma prema meri. Po meri, da. A, znači izmere vas prvo, nema ono dobiješ broj pa... Pomeri. Ova uniforma po meri se šije. Tako je. Jel ovo, koja vam je ova uniforma? Radna, paradna? Ne, to je... To je za njih svečana, za pitomce, odnosno kadete. A za starešine je radna uniforma, a ona šarena, odnosno SMB, je ratna, odnosno terenska. Terenska. Da. A oni u kasarni, odnosno u akademiji, su sa terenskom uniformom. Dobro, da, na akademiji, tamo sam videla u maskirnoj uniformi, a ovo nosite u kojim prilikama? Kada idemo na ispite. Kada dolazite kod mene u emisiju. Tako je. Kada idemo na ispite, na neke svečanosti, uglavnom u tim prilikama. Jel imate i bele rukavice kada idete na svečanosti? Da, to su baš one posebne svečanosti, kao što je naša promocija, na primjer. E, kad je ta promocija? U septembru. Čekaj, ili vi završavate iduće godine isto? Da. 4 godine? Da. Aha, jer nije saobraćena služba u okviru Vojno-tehničke akademije? Ne, nema toga više. A nema, dobro. Jao, moj generale, sve se promenilo. Da. Ova deca, danas, pogledajte kakvi su. Ja vam se divim, deco, samo da vam to kažem. Divim se vašim roditeljima što su vas pustili tako rano da odete od njih, što su imali dovoljno poverenja u vas, a i u Vojsku Srbije, da će vas čuvati i paziti, što kažu, kako Bog zapoveda. Kako je izgledalo to kada ste bili... Kad se polaže zakletva? U vojnoj gimnaziji ne, pretpostavljam. Ne. Na akademiji. Kad dođu u akademiju, kad potpišu vojno, odnosno tekst vojne zakletve, obaveze. Kako vam obrazovanje daje Vojna gimnazija? Ajde da pričamo o tome. Vojna gimnazija je isto opšta gimnazija ili postoji neke specifičnosti u odnosu na druge srednje škole? Opšta gimnazija. Opšteg smera, da. Vojna gimnazija je gimnazija opšteg smera. I zaista mislim da daje vrhunsko obrazovanje. Tu su profesori koji su sa velikim iskustvom i velikim znanjem, što zaista nas priprema za akademiju kasnije. I generalno, opšte obrazovanje iz Vojne gimnazije je jako veliko. Je li ima vaših kolega koji nisu otišli na Vojnu akademiju, nego su otišli na neke druge fakultete da upisuju fiziku, mašinstvo, pretpostavljam? Pa da, bude toga, međutim, jako malo. Naprimjer, od nas 90, koliko nas je bilo u klasi, možda njih, eto, 10, možda i manje, koliko se sjećam, otišlo na civilne fakultete. Svi ste prešli na Vojnu akademiju. Ne, oni su obavezni da pređu na Vojnu akademiju. S tim što, prema podacima sa kojima ja raspolažem, oni će mi ispraviti, oni koji prošli, završili Vojnu gimnaziju, a objektivno ne ispunjavaju uslove da bi nastavili Vojnu akademiju, mogu da budu oslobođeni bez ikakve naknade. Šta to znači ne ispunjavaju uslove? Pa ne ispunjavaju uslove. Nisu bili dovoljno dobri đaci. Da, sa dobrim uspehom ili sa nekim prosječnim uspehom, slabim. Ne može da se vlada program u Vojnoj akademiji i njima se daje na volju da mogu bez obaveze bilo kakve prema vojsci, odnosno prema državi, da napuste i da idu na druge fakultete. A ovi koji su, da kažem, sposobni, završili sa uspehom, odličnim, perspektivni su dalje. Tako, jer da se razumemo, pored toga što ova deca idu besplatno u školu, njih vojska oblači, hrani, vodi računa o vama, vi imate dom, mislim internat, je li tako, u kome ste, prema tome u tom smislu, naravno da ne može baš... Imaju džeparac. Stvarno? U Vojnoj gimnaziji, da. Imamo i na akademiji. Imate i na akademiji džeparac, dobro, neću da vas pitam koliko je, ali... Dovoljno. A kako vas general ovako, što kažu, skrozira. Dovoljno. Gde volite da izlazite u grad? Na kakva mesta? Šta je to što volite u Beogradu? Jel izlazite u klubove, recimo? Imate vremena uopšte za to, deco? Pa imamo vremena, ali ja generalno nisam taj tipa i ne izlazim nešto previše po klubovima. Uglavnom su to neka mirnija mesta. Možda je to neke svirke. Ispravno. A ti si ne? Svirke, naravno. Mislim, opet sve to lični ukus, vraćam se na to. Dobro, naravno. Neko voli u klubove, neko pubovi, svirke. Tako da, eto. Jel idete onako kao društvo se organizuje ili? Tako je, kao društvo. Jel ima parova na Vojnoj akademiji? Pa ima. Ima? Pa normalno, upućeni ste jedni na drugi. Kaži mi ti kao muškarac, kada si na poligonu i kad vidiš ženu koja je, što kažu, barabar s tobom u ovaj... Jel se malo, kako bi rekla, što kažu, segl, pomisliš, vidi ovo čoveče, kako sebe moram da dam još više od sebe. Prvo, da li jedna žena može da bude barabar sa vama na poligonu? Može, verujte da sam... Stvarno! Bravo, djevojke, jau, uf! Pogotovo na pešadiji, kod nas 4 devojke su sad u 4. godini i one se stvarno trude. Sve su ravnopravne sa nama, tako da nema nešto toga sada da ja, kako kažem, ne zavidim ili da im zavidim. Zbog toga, jer jednostavno ravnopravni smo, navikli smo na to. Dobro. Jel oni imaju bilo kakvu vrstu poštede u odnosu na muškarce u vojsci? Ili nema ništa? Ne. Nema ništa, ženski problemi, nema ništa? Ništa. To je varijanta, jesi htela, sad će vidiš kako, je li tako? Generale? Dobro. Je li to vojno vaspitanje? Sad ti, kad ste ovo pitali iz serije Vojna akademija, sviđa mi se ono, recimo, kad se izvodi neka vežba, kad se pomaže devojci, kolegici da se izvrši zadatak. Kažu da u borbi to može bude vrlo opasno. Pa dobro... Baš u konkretnoj situaciji možda bude opasno. Da, ali to je, recimo, jedna realna scena gde muškarac ipak dolazi do izražaja, kavaljer da pomogne, da bi se izvršio... Šta kavaljer, bre, jačije može volu rep da iščupa? Ne, dobro, to je druga stvar, ali rekli smo da su devojke danas u mnogim stvarima ravnopravne muškarcima. Ja neću da budem muški šovinista i zaista cenim i baš mi je drago da ima devojaka koje idu na služenje, odnosno u Vojnu akademiju, ali istovremeno da sutra komanduju devojkama, ali i muškarcima koji će doći na služenje vojnog roka. Jer to mi je cilj. Popularizacija vojnog roka. Kako se napreduje u vojsci? Šta je, recimo, tvoja ambicija? Dokle bi ti voljela da stigneš kada završiš Vojnu akademiju? Do generala. Neki visoki čin. Do generala. Je li to generalici ili general? Kako će... To ne znam, jeste raščistili to? Ne, isto kao što... Znači, ne menja se po rodu. Pa ovo rodno... Ma, da. Rodni jezik, to ne znam sad, ne razumijem. Dokle bi voljela da stigneš? Pa meni je neki cilj da budem neki profesor na Vojnoj akademiji. To bi voljela da budeš. Šta bi voljela da predaješ? Pa bilo koji predmet sa mog smera. Dobro, iz okvira saobraćaja koje ona završava, tu logično, nije to sporno, ona inženjer saobraćaja postaje. To kao da je završila saobraćajni fakultet u Beogradu, otprilike tako. I to logistika i tako te stvari. Jeste, to je to. A ti, Đorđe? Ja bih također želeo da budem nastavnik na Vojnoj akademiji. Ne može. Ti da budeš u trupi, komandant. Vidi ga kakav je naočit. Nemoj, kajat ćeš se posle. Kajaćeš se posle kad dođeš u situaciju i neko, neću reći da je slabiji bio tebe, ali koji je bio komandir, komandant i avanzovo i kažeš kako on može, ja nisam. Jer manja je prohodnost na nastavničkim dužnostima nego u trupi. Da, ja sam svjestan toga, da. A ako si već, ako ste već u akademiji i završavate da budete oficir, onda treba težiti da budete na komandnim dužnostima da biste dostigli što već visinu. Recimo, Tarijana, je vam bio načelnik Vojne akademije? Mi smo bili 4 godine gimnazije. Kad je on bio? Da, on je bio načelnik Vojne akademije, bio je i u specijalnim jedinicama, bio je načelnik Vojne akademije, doktorirao, bio je načelnik Škole nacionalne odbrane i sad je komandant specijalne brigade. I ja sam mu rekao, idi za komandanta, jer to ti je perspektiva. U akademiji ćeš biti to što jesi i ništa više. Dobro, neko želi da bude profesor generalno. Slažem se, ali kao profesor mora da čeka red da bi ušao na listu za generala. A svako onaj koji završi akademiju, normalno da treba teži da bude general. Normalno, ništa nije sporo. Ne, ja nisam trčao. Hoćete ja vam nešto da kažem, generale? Vi ste apsolutno pogodili svoje zanimanje. Vi ste rođeni da budete vojnik. I to, jel se slažete sa mnom? Prvo kako izgleda, kako se drži, kako govori. Je li teško imati toliku komandnu odgovornost u vojsci? Jer znate zbog čega teško? Mogu ja da vas pitam nešto sad najiskrenije? Da kažem to, reći vam to, da. Da li general u vojsci mora više da bude političar ili vojnik? Vojnik. Vojnik. Ima ko je političar. Naravno, vojnik koji mora da razume državnu politiku. Jer vojska je u funkciji državne politike. Tako je. Ja kao vojnik, moglo da mi se ne sviđa sistem u kome sam živeo, a živeo i u vreme Tita i u vreme Miloševića. Ali imate komandnu odgovornost. Da, jeste, ali ja sam vojnik. Ako mi se to ne sviđa, ja mogu da kažem, ljudi, ovo ne ide i da odem. A ako sam već tu, onda ja moram da izvršavam naređenje. Jer politika upravlja vojskom. I to mora da se prizna, tu nema diskusije. Ne može neko sa ulice da dođe da upravlja. Šef države je vrhovni komandant, vrhovni komandant ima pravo komandovanja i odlučivanja. Onaj ko hoće da bude vojnik mora da izvršava zadatke. I tu nema diskusije. Ja nisam bio, rekao sam malo čas, oficir koji je sedeo u kancelariji. I to od 35-6 godine koliko sam bio u vojsci. Pa vi ste ceo život proveli u blatu i u prašini. Na komandnim dužnostima. Od kojih, recimo, ja sam tek u 12. ili 14. godini se odvojio od vojske u smislu, jer do dužnosti komandanta bataljona starešena je sa vojnicima, stalno, svakodnevno. I kad neko kaže nisam vidio komandanta bataljona ili nisam vidio komandanta puka, meni muka, zbog toga što sam uvek bio kao pukovnik sam radio jutarnje vežbanje. Kao pukovnik radio sam jutarnje vežbanje sa vojnicima. Pa dobro, zato tako izgledate u svojim godinama. Kasnije, kad sam postao komand divizije, korpusa, način štaba, armije i u generalštabu, to je već drugačije bila. Ali opet sam imao vojnike počinjene za koje sam bio odgovarao. Zašto sam rekao da je teško biti? Teško je biti što među 700 vojnika u bataljonu ili 3000 u brigadi ima uvek vojnika koji će napraviti glupost, ne zato što želi, što je tako. A vi imate odgovornost za njega. Ja sam kriv za sve ono što se dogodi u jedinici. I tu je ono što je teško. Ali istovremeno, pošto mnogo dobrih stvari mogu da urade, ja sam ponosan. Ponosan na ono što lepo uradi. Bravo. To je suština. Bravo. Idemo kratko na reklame pa ćemo se vratiti u studiju. Svašta imam da vas pitam, deco, samo da znate. Nemate pojma kako je meni danas zadovoljstvo da budem u ovoj emisiji, zato što nekako, opet kažem, naglasit ću to, imam izuzetno poštovanje prema uniformi, prema vojsci, naročito, kaže, vojska me odhranila, odškolovala, je vas pitala. Je li imate nekog, tebi je deda bio vojno lice, je li tebi neko bio vojno lice? Ne, niko. Ti si prvi? Da. Šta bi rekao sutra svom sinu, kad imaćeš jednog dana sina, ili ćerku, da se odluči do vojnog gimnazija, bi ga podržao? Opet stvar ličnog izbora. Dobro, ali da on kaže, tata, ja bi da budem vojno lice, šta bi mu rekao? Seo, popričao sa njim, predočio sve i prednosti, i mane, i dozvolio da dete odluči. Usmeravanje. Kratko rečeno. Šta su najveće prednosti onoga što si uradio u svom životu do sada? Jel ti osjećaš kao momak koji je došao iz Ušća, ali tako beše? Došao si u Beograd, u Vojnu gimnaziju, na potpuno nepoznat teren, sa nekim nepoznatim ljudima do tada... Ili imaš braću ili sestre? Mlađeg brata. Do tada si spao vjerojatno s bratom u sobi, s njim si bio najbliskiji i onda dolaziš među neke nepoznate ljude. Jel vidiš sada razliku, odnosno da li primećuješ šta je najveća razlika između tebe sa 15 godina i sada kao eto skoro odraslog muškarca? Spremite se za život, jednostavno ono što vas čeka sutra, to jest već danas. Pogotovo u uniformi. Velika odgovornost, teret, zadaci, sve ono što vi sutra treba da uradite i ovo što general kaže da brinete o drugim ljudima, što je zapravo i suština naših poziva. Tako da, eto, pogotovo isto istakao bih i samoorganizovanost. Znači, usklađivanje vremena koje nam je na raspolaganju sa obavezama koje imamo. Postoji zaista dosta obaveza, zadataka, pogotovo sutra u trupi, u jedinici koja je starešina sa svojim ljudima, sa svojim počinjenjima, treba da realizuje. I onda ako nema pravilne raspodele vremena za te zadatke, nema ni uspješnog izvršavanja zadataka. Da. Ja sam se uvijek divila recimo svom tati i dan danas, on je toliko šta njega recimo, ja mislim da je to vrlo bitno. I njegov karakter je takav, ali mislim da je i vojska za to. Do dana današnjeg tačno mu se zna gde ostavlja ključeve, gde ostavlja novčanik, gde ostavlja... To ne možete da zamislite. Taj čovek, koliko je disciplinovan i koliko samokontrolu ima, ja se njemu zbilja divim. Volim te, tata, ali stvarno, ja mislim da je život sa takvim muškarcima ekstremno težak. Moja mama je s njim u braku, sad će biti 50 godina, celog života su zajedno. Moj otac je napunio 70 godina i znaš kako se drži. Ne bih se ja sa njim baš usudila da se trkam na 100 metara. Vrlo je agilan, vrlo je živahan, vrlo je, ja mislim da to je jedno vaspitanje vojno koje, mislim, eto, on je otišao recimo u srednju vojnu školu posle osnovne škole iz Slovenije, moj otac je Slovenac, iz Slovenije u Banja Luku. Recimo, zamisli koliko je to promjena životne sredine, navika, temperamenta. Pogotovo iz Slovenije u Banja Luku. Da, iz Slovenije je došao u Banja Luku. U Banja Luci je bio otprilike đak generacije i došao u Beograd u Vase Čarapića oklopnu jedinicu, gde je vrlo brzo upoznao moju mamu i već 74. godine sam se rodila ja. Ali eto, moj otac je recimo izabrao da bude podoficir. On nije bio visoki oficir, završio je karijeru kao zastavnik prve klase. To su, kako kažu, vojničke majke, ili tako, zastavnici. Zašto zastavnike zovu vojnički majkama? Ajde, to mi objasnite. To sam često čula. Pa dobro, to su ljudi koji ne rade više sa vojnicima, negde su u pozadini, imaju kancelarijski ili magacinski prostor, tu su vojnici kod njih dođu da im pomognu da odrade neki posao i nikad on njemu neće reći da ga naljuti vojnika, nego desi sinko, kako si, šta radiš, evo uradi ovo i tako dalje. Eto, to je zbog toga. Zbog toga, znači, a vi ste oni koji ih driblaju, ajde moraš ovo. Mora. Šta ćemo, moramo, nije lako, ali bolje da ti... E, dobro, kada odete recimo na, kako se to zove, na marš, jeste? Koji je bio najduži marš koji si izdržala? Mislim, kako to izgleda kada krenete na marš? Pa to je ovaj poslednji marš što smo imali do kuće Stepe Stepanovića u Kumodražu. Koliko to kilometara ukupno? Oko 13 kilometara, mislim da je. Dobro. I kako to izgleda? Pod punom ratnom opremom to radite? Nismo išli pod punom ratnom opremom. Samo smo imali na sebi borbeni ranac. Borbeni ranac. A ti jesi bio na nekom takvom maršu pod punom ratnom opremom? Pod punom ratnom opremom... Ti si pešadinac, trebalo bi da si imao neku vrstu... Bude taj teren tokom proleća, tamo jun mesec. Gde si ti bio? Na poligonu Pasuljanske livade. Tamo mi imamo obuku. To je obuka pod šatorima, znači non stop imamo. Je li to avantura, kaži mi? Mislim, ozbiljno je, ali kad malo bolje razmisliš, jeste jedna vrsta onako ozbiljne avanture. Izazov, da, jeste, zaista. Šta je to izazovno? Je li istina da se ne kupate po nekoliko dana? Ne. Svi koji razmišljaju o vojsci, toga se seća, moj brat kad iš u vojsku, čuo sam da nema kupanja prvih 10 dana kad dođeš u vojsku. To je istina, generalno? Ne u vojsku, nego na terenu. Ne, ono kad na obavezno služenje vojnog roka, to. Kad dođe na obavezno služenje vojnog roka, prvo što se uradi vojnici kad dođe, okupaju se. Prvo da se očisti od civilnih stvari. Ali na terenu? Na terenu ne može, nema mogućnosti. Dolaze one cisterne ABH gde se organizuje kupanje, ali ne može svaki dan. I koliko to traje te vežbe vaše, koliko to traje ta obuka? Ja sam mislio da kažem, ali me sramota. Kažite šta ima veze. Kao pitomac Vojne akademije, Ruševo, 71. godine, to je u Hrvatskoj, selo S. Paka, Kumro, Ferid, ja i još nekoliko u šatoru smo bili, klasići, nedelju dana nismo čizmi izuvali. Šta ćete? Što se mora, nije teško, tako? To je istina, zaista. Pa to je sva vojna lica i čak i neki momci koji su služili vojni rok imaju to iskustvo. I to je jedna vrsta izdržljivosti i neke provere. Međutim, sad zaista, ja mislim i na terenu imaju mogućnosti održavanje redovne, odnosno približno redovne higijene. Redovne, zaista. Da, tako da... Nema problema. Jao, kako bi vas ja, malo bi vam ukinula sapun. Eto, mene sramota... Ja sam bila 2010. godine na Survivoru, 40 dana nisam oprala zube. To sam htio da pohvalim, da kažem, ako ste vi mogli to, i ako ona može ovo, što ne bi Mokšarci mogli dođu u vojsku. Tako je. Što ne bi mogli dođu. Ono što ste vi radili tamo, to je približno... ovim obavezom koje imaju kad izađu oni na teren. A zato u čemu je samo razlika? Oni dobiju čizme, dobiju uniformu, a mi smo dobili jednu, kako zove onu, mačeticu, nekoliko onih eksera, so smo dobili, nema tekuće vode, znači voda za piće, i to samo za piće i za kuvanje. Sve što obavljaš u šumi i u vodi, u moru. I to je to. I vedro nebo. Ja sam stvarno, kad sam prvi put došla, ne znam jeste vi to videli kako izgleda, kad sam došla na Survivor, vi makar, deco, dobijete spavaonicu, jest malo nije kod kuće udoban krevet, ali dobiješ spavaonicu. Mi smo došli i ovako vedro nebo, ja mislim... Dobro, ovo će možda sada traje, pa kad ugase kamere, onda će da nas vode negde. Iako sam znala, naravno, da neće, i vidiš vedro nebo. Potpuno nepoznato, ovde makar odeš na vežbu, na Pasuljanske livade, pa ljudi tu koji su meštani govore srpski. Umeš da prepoznaš zmiju, žabu, ovde su sve životinje potpuno različite nego ovde što možda vidiš i ovaj. Tako da, ja bi bila možda ipak dobar vojnik. Ne, da vam kažem, padobranci, kad idu na... vežbe preživljavanja. Izlaze iz kasarne. Najstariji koji ne ide sa njima vrši smotru. U rancu ne može da ima ništa od hrane. Osim noža? Ništa, sam nožda. Samo nož ili ima kresivo neko ili tako nešto? To da, to su prilična sredstva. Kad dođu na teren, što nađu, to spremaju da jedu. Tako je, zmije jedu, svašta jedu. I tako nedelju dana. Meni je to, recimo, ja sam htela na to da idem na to preživljavanje. Eto, vidiš, nisam u vojsci, ali nemam nikakav problem za tu vrstu izazova. Jel voliš izazove? Volim. Šta je najveći izazov koji si imala od kako si ušla u vojsku i jako si ponosna na sebe što si uspela to da isteraš, što kažu, do kraja? Osim toga što si 4 godine Akademije vojne. Pa, verovatno ću se, mislim, ponovit ću se na ono što sam rekla na samom početku, to je što sam se odvojila od svoje porodice, što sam otišla od kuće i što sam povrh svega uspjela da dođem, eto, do samog kraja, još nekoliko mjeseci je ostalo, i da postanem svoj čovjek. Pa, bravo! Hoćeš ostati, dobro, ostaćeš u vojsci, naravno, ali koliko ono beše godine, sad imaš 22? Joj, kako su mladi. Eto, vidite, generalno... To je 2000. godište, tako? Tako je. Meni je unuk 2001. A vidi kakvi su, kao šećeri. A ti? Pa ako bih se vezao neki konkretan događaj... Konkretan događaj? Šta je ono što si baš prezadovoljno što si uspeo da... Pa bio bi to ovaj teren. Traje to mjesec dana, malo više, koji dan. Pa da, pod šatorima, non stop. Prvo se realizuje obuka u gađanju, posle taktička obuka, na kraju ide diplomat, završna vežba, gde mi kao kadeti 3. godine delom učestvujemo u toj vežbi. Kako izgleda ta vežba? Šta je to? Vi imate neku komandnu odgovornost ili ste, brate, u blatu onom i onom? Zavisi od uloge. Svaki kadet ima nešto svoje. Dobro. Imate svoj zadatak, jel? Tako, svako ima neki svoj zadatak. Kadeti 4. godine uglavnom imaju te komandne odgovornosti, dok mi kao 3. godina smo uglavnom ulozi vojnika ili tu pomažemo, gledamo, sagledamo. Vojnik, komandir odeljenja, eventualno komandir voda. Dobro. To je ono zašto se spremaju. Znači, taj teren ti je bio zahtevan, ali si zadovoljan što si ga prošao. To je zapravo ono što čini pešadiju. Ono što sam ja odabrao na kraju 2. godine. Ti si odabrao da budeš pešadinac. Zašto? Šta je to što te privuklo? Pretpostavljam da vi imate, kada u 2. godini akademije se opredeljujete za rod. Tako. Prve godine su opšte. Šta te opredelilo za pešadiju? Mogu si da ideš nešto lakše, mislim, nešto što nije baš toliko zahtevno. Pa u mojoj klasi je bilo da se bira između pešadije, oklopnih jedinica inženjerije, ja se od toga odlučio na pešadiju. I inače sam htio da budem artiljerac i onda nešto približno tome je bilo pešadija, pa onda. Dobro, a zašto... Pekisti, ovo je? Bilo je, oklopne jedinice, da. Moj tata bio oklop. A mnogo si visok za oklopne jedinice. Visok si čovek, treba da budeš malo niži rasom da bi lakše stao. Ja što bi bila tenkista, generale, pa meni bi mogli da napakuju koji hoćete od onih oklopnih vozila. Deco, Kada bi sada, evo, gledaju vas ljudi, šta biste poručili onima koji će se prijavljivati u Vojnu gimnaziju ili na Vojnu akademiju? Pa ja bih poručila svima koji su spremni da iskuse nešto novo, da prođu kroz određene izazove i da na kraju postanu pošteni i časni ljudi, da nam se priključe i da dođu da vide šta sve Vojna akademija nudi. Dobro, ti? Pa svako onaj ko bi u ovom razgovoru između nas u ovoj emisiji mogao da prepozna negde sebi i ko vidi sebe u budućnosti u uniformi i želi neki izazov, zašto da ne? Ipak opet, postoji taj period prilagođavanja. Dođite, probajte, pa vidite. Budite spremni u glavi, je li tako? Nije sve samo u fizikusu, nego je pre svega tu sve. Tako. Vojna profesija je sinonim za patriotizam, što ne znači da druge profesije nisu patriotske. Tako je. Ali je vojna, znači tu čovjek svesno stupa u redove i zna da sutra... Prvih borbenih linija, tako je. Ljudi koji brane mene, moje dete, mog muža. Hvala vam za to, deco. To je simbol patriotizma. Simbol za patriotizam, sinonim za patriotizam, bez namere da vređam druga zanimanja da ona nisu patriotska. Znači svi, međutim, ovo je nešto... Generale, toliko ste vremena proveli na terenu, imate pravo da kažete šta hoćete. Evo sad vam ja kažem. Godišnje je prosečno 3 meseca van. Ovako u ovim uslovima, jel? Ja sam imao sreće da sam otišao iz Beograda tek 2000. godine i bio sam u Valjevu, u Podgorici i Novom Sadu. U Novom Sadu sam bio komandan korpusa i posle iz Novog Sada sam došao za zamenika načelnika štaba za kopnenu vojsku i tu sam penzionisan 2005. godine. Sa 54 godine. Ja sam u penziji 17 godina. Boga mi, ne izgledate tako, svaka čast. Deco, ja ću da vam se zahvalim. Da vam se zahvalim za to što ste posvetili svoje živote ovoj zemlji, da ste imali toliko hrabrosti i toliko odlučnosti u sebi da se odreknete mnogih pogodnosti ovog civilnog života ipak, da se razumemo, bez obzira na sve što ono što radite jeste časno, ali je vrlo teško, puno je izazova, mnoge stvari koje naša deca koji idu u civilne škole mogu, vi ne možete, nemate vremena, odrekli ste se mnogo čega, ali ipak ste stekli nešto što opet neka druga deca neće moći. Ja vam se zahvaljujem pre svega zato što ste danas došli u ovu emisiju. Ja sam vas mnogo uplašila, jeste se razmišljali šta će ova žena da nas pita, šta ću da pričam, priznajte. Nisam. Ma ne. A? Ne, ne. Je vam bilo sve okej? Da. Jeste zadovoljni? Prezadovoljni. Želim vam puno sreće. Želim vam da vam, koliko vam je ostalo još meseci? 6 meseci? 8 meseci. Kako izgleda završni ispit? Šta radite za završni ispit? Diplomski rad radite. Znači imate sve ono kao na faksu u klasičnom, diplomski rad. Želim vam puno sreće da to sve prođe, što kažu, kao po ledu. Vašim starešinama čestitam. Vaspitali su 2 izvrsna kadeta, da ne kažem kadetkinju i kadeta, pošto se ne menja po rodu. Hvala vam puno, deca, što ste bili danas. I pre Gocu, pre neko završimo, hteo bi samo, ja sam predsednik kluba Generala i Admirala i mi smo ustrojili značku i koristim priliku da povodom ove emisije, ali i vašeg interesovanja za služenje vojnog roka pre svega, ali i uopšte za vojni poziv, vas promovišem u počasnog člana kluba Generala i Admirala. I da vam to ovdje uz prisustvu akadeta poručujem. Dejan Iglindža će me ubiti, ali dobro... Neće, ne bojte se. Evo ga. Čekaj, samo trenutak. Vidi šta sam ja dobila, vi niste. Evo, izvolite. Hvala, generale. Kako se sad tu salutirao? Ovako? Tako je. Vidiš, malo sam nešto naučila. Čak sam i onaj strojevi korak učila. Ovo ću da zadržim za sebe. Generale, hvala vam. Jel imate još žena u tom vašem društvu ili sam ja baš ono počasni član? Imam Kineze kao počasne članove, imam neke naše ljude. Ali vidi, rastu vam ove devojke sa Vojne akademije. One će, do duše, nas neće biti, nek su nam deca živa i zdrava, nek budu generalice. Evo, to je ta značka. To je ta značka. Vidi kako mi je lepo značka. Jeste vidjeli, deco? Da. Hvala vam još jednom danas što ste bili sa mnom, bili ste fantastični.